Pa krenimo prvo s ove dvije teme koje se, kao što sam rekla, spominju u negativnom kontekstu, a to je izvješće obavljeno reviziji od strane Državnog ureda za reviziju Republike Hrvatske i rezultati natječaja za korištenje sredstava iz Nacionalnog programa pomoći sektoru vina, odnosno iz takozvane vinske omotnice. Što se tiče nalaza Državne revizije za proteklo razdoblje, želim istaknuti da je kad je posljednji put Državna revizija obavljala nadzor nad radom, poslovanjem Ministarstva poljoprivrede, broj nalaza bio 33. Na današnji dan tri od takva 33 nalaza nisu primjenjiva. 26 je ovo ministarstvo u protekle dvije godine otklonilo. 4 nalaza su utjecala na uvjetno mišljenje, pri čemu je Državni ured za reviziju jasno iskazao svoj stav da je Ministarstvo poljoprivrede učinilo napredak, izniman napredak u otklanjanju nalaza, da nije pravilo nove nalaze, osim što od ova 4, jedan se nalaz odnosi na pitanje povrata po zahtjevima za povrat koje je agencija, odnosno ministarstvo, samo uputilo. Naime, mi smo dopustili odgodu plaćanja povrata, pri čemu zahtjev za povrat je zakonit i još uvijek stoji, sukladno praksi svih zemalja EU i promjeni regulative koja se odnosila na mogućnost plaćanja povrata uz odgodu ili uz obročna plaćanja. Dakle, ponovit ću. Novih nalaza nema, unatoč COVID-u 26 nalaza otklonjenih, 3 više nisu primjenjiva, 4 nalaza su preostala. Jasno iskazan stav Državne revizije koji se može potvrditi da Ministarstvo poljoprivrede nikad nije imalo takav napredak što se tiče urednosti poslovanja i otklanjanja nalaza. Drugo je pitanje vezano za rezultate natječaja za korištenje sredstava iz vinske omotnice i to za 2 investicijska natječaja za restrukturiranje i konverziju vinograda te za ulaganje u vinarije i marketing vina. Ističe se u javnosti, pa i od strane saborskih zastupnika, da su rezultati porazni, da je prošao premal broj korisnika, da je velik broj korisnika ostao ispod crte, da se ne zna kolika je ukupna lokacija i sl. Dakle, zna se kolika je ukupna lokacija. Naime, što se tiče vinske omotnice svih ovih godina, a i to vrijedi za naredni 5, a lokacija godišnja je 10,4 milijuna eura, pri čemu se na spomenute 2 investicijske mjere, na restrukturiranje odnosi 1,53 milijuna eura, a 8,7 milijuna eura se odnosi na ulaganje u vinarije i marketing vina. Protekli godina vinska omotnica se nije nikad u cijelosti utrošila, odnosno prvi put se gotovo u cijelosti utrošila prošle godine, dijelom i zbog neinvesticijskih mjera. Što je utjecalo na izniman interes ove godine? Utjecala je prije svega činjenica da je u krizi odlukama, odnosno izmjenama regulative, omogućen povećan intenzitet potpore, pa je tako on za restrukturiranje praktično 90%, što nije bilo do toga. Za vinarije i marketing vina je porastao na 70%. To je svakako utjecalo na odluke naših vinara i vinogradara da što brže pripreme i što veći broj projekata. No, omotnica jednaka kao uvijek i oni su to znali. Mi ćemo naravno nastaviti objaviti novi natječaj što prije, razmisliti da li koristiti dopušteni povećani intenzitet potpore i dalje ili se odlučiti na nekorištenje kako bi prošao veći broj projekata, no svi su ti uvjeti bili poznati. Sve ima svoju pozitivnu i negativnu stranu. Pozitivna strana je povećan intenzitet i podrška. Negativna strana, eto, može biti manji broj projekata koji su prošli, točnije 37 na ulaganjima u vinarije i marketing vina, a nažalost samo 7 na restrukturiranju konverzije vinograda. No isto tako ću reći, osim što ćemo požuriti s novim natječajima i nastaviti obuhvatiti velik dio pripremljenih projekata, da mi trenutno imamo u tijeku i natječaj za vinograde iz programa ruralnog razvoja, koji je nešto drugo
drugačije, mora postati razgraničenje među fondova, ali koji će sigurno pomoći našim vinogradarima i vinarima da investicijski unaprijede svoje poslovanje.